Evo nas opet, dobrodošli ovaj put. Danas ćemo govoriti, vaša osobnost stvara vašu osobnu stvarnost. Kao što vidite, ovo je staro ja. Osobnost, osobna stvarnost, prošlost. Osobnost, misli, radnje, osjećaj. Novo, isto. Stanje postojanja. Osobna stvarnost, nova osobnost, budućnost. Ovo je dakle novo ja. Ovu knjigu možete nabaviti i u trgovinama. VBZ, ako ne znate gdje je to je nova trgovina. Vidite, ovo su dakle slike koje možemo vidjeti. Ovo je dakle Z-score, relativna snaga dobivena FFT algoritmom izražena statističkom mjerom Z-score, relativna snaga dobivena FFT algoritmom izražena statističkom mjerom S-score. 20. veljače 2013. 23. veljače 2013. Inače, 8. travnja 2013. usklađenost dobivena algoritmom FFT izražena statističkom mjerom Z-score. Delta je 1,0 kroz 4,0 Hz. Teta je 4,0 do 8,0 Hz. 8,0 12,0 Hz je alfa. I ovo dalje. U prosjeku bi, kao što znate, kad meditirati. Postoje dva razdoblja u danju najpogodnija za meditiranje, a to je navečer prije odlaska na počinjak i ujutro, normalno, čim ustanete. Naime, kada zaspite, prirodno prođete kroz cijeli raspon stanja moždanih valova, od burnog beta stanja do sporijeg alfa stanja kad zatvorite oči, a zatim još sporijeg teta stanja kad se nalazite između budnosti i sna, sve do dubokog sna i delta stanja moždanih valova. Dakle, to možete vidjeti u ovoj knjizi. Inače, kao što možete vidjeti, možete kupiti u VBZ trgovinama. Nađite, autor je Joe Dispenza, Gostu na rubu znanosti. Planetopija se zove knjiga, biblioteka Makronova. Hvala.